A u namjeri da potaknu gospodarski razvoj Poljica, napose razvoj održivih vrsta turizma, kako bi se kulturno, povijesno, ali i tradicijsko nasljeđe nekoć slavne poljičke knježije sačuvalo od zaborava, prostor Poljica zaštitio od devastacije svake vrste, Udruga Saveza Poljica u suradnji s Hrvatsko-Njemačkim društvom Ogranak Omiš Poljica priređuje tematsko predavanje. Oni su ga nazvali Poljica od knježije do turističke destinacije. Držit će se u sklopu programa obilježavanja blagdana Svetoga Ivana Nepomuka i dana grada Omiša. Ovo predavanje najavljeno je sutra za 18 sati u kongresnoj dvorani hotela Plaža. Evo što je u ime organizatora kazao predsjednik Udruge Saveza Poljica, gospodin Ante Mekinić. Povod je važan, povod je obilježavanje blagdana Svetog Ivana Nepomuka i dana grada Omiša, kojemu pripada teritorijalno i najveći dio Poljica, pa smo odlučili u okviru te prigode Omišanima malo bolje predstaviti Poljica, a nemojte se iznenaditi mnogim Poljičanima, jer mi zapravo svoj zavičaj ne poznajemo u dovoljnoj mjeri. U to smo se osvjedočili, jer još uvijek postoje Poljičani koji iz Donjih Poljica nisu u životu došli do Gornjih ili obratno, a onda ako se poznaje dovoljno svoj vlastiti zavičaj i njegov potencijal, onda se ne može ni nastupati prema vani, ne može se razvijati turizam, pogotovo ne onaj održivi kojemu Poljica moraju težiti, i zato smo odlučili, eto, u svome gradu, na neki način gradu Omišu, u povodu njegovog blagdana, predstaviti Poljica i turistički potencijal neko slavne poljičke knježije. Zajedno sa Udrugom Saveza Poljica zapravo i ovim sutrašnjim događajem jačate poljičko područje i samu riječ Poljica, koja nažalost prema nekima odlaze u zaborav. To ste dobro rekli, Poljica su jednom nepravednom političkom odlukom od završetka Drugog svjetskog rata na ovamo, nastavilo se nažalost i u našoj državi, rascjepkana između čak 7 jedinica lokalne samouprave, tako da ona formalno pravno uopće ne postoje, a posljedice tog 70-ljetnog nepostojanja Poljica osjećaju se na svakome koraku, jer novorođene generacije Poljičana ovise o svojim babama i didovima u smislu empatije za Poljica, pa je toga nažalost sve manje, jer sve manje ih ima tko naučiti što su to nekoć bila slavna Poljica. U tom smislu uvijek smo kao udruga motivirani da govorimo o Poljicima na način da podsjetimo naše suvremenike da su se naši pređi u puno gorim okolnostima uspjeli u okruženju velikih sila izboriti za svoju samobitnost, pa je tako i Venecija, i Otomansko carstvo, i Francuzi, i Austrija, svi su na svoj način priznavali Poljica, ali evo tu sreću nemamo u svojoj državi koja naprosto Poljica kao takva ne priznaje, pa Poljica u tom formalnom pravnom smislu i ne postoje. 101, 102, 104,5 MHz. Gospodine Mekinić, neka ste bili knježija, možete li u ovo novije vrijeme biti turistička destinacija prema domaćim i stranim gostima? Pa evo, upravo sam to htio zaustiti. Mi ne sanjamo o tome da obnavljamo neobnovljivo, dakle ne zagovaramo niti knježiju, niti općinu Poljica, ali ono što svakako možemo biti u pozitiv zakonskih propisa Republike Hrvatske, možemo biti priznati kao suvremena hrvatska povijesna regija, po uzoru na slično u Europi koje pripadamo, kao što postoji kategorija povijesnih gradova. Još je efektnije da Poljica budu jedinstvena turistička zajednica, što zakoni, posebno novi paket zakona u turizmu, omogućuje, jer imamo apsurdnu situaciju da općina, pa makar bila i najmanja, ima pravo na svoju turističku zajednicu, a de facto nema nikakve uvjete da bi ikada postala destinacija, dok Poljica kao jedna logična kulturno-povijesna, prostorna, kulturološka, funkcionalna cjelina ne može eto ostvariti to pravo da bude destinacija, da bude turistička zajednica. Nije to pitanje samo forme, to je pitanje egzistencije. Prisiljeni, evo, napuštati Poljica, stoje i počivaju na jednome velikome bogatstvu kulturno-povijesnom, prirodnom,
koje na taj način ostaje izvan funkcije, ostaje neiskorišteno. I za kraj molit ću vas lijepo, tko će sutra u hotelu Plaža sudjelovati u programskom sadržaju, i kulturnjaci, umjetnici, povjesničari, zar ne? Pa svega pomalo, u svakom slučaju težište je na jednom stručnom predavanju naslovljenom Poljica od knežije do turističke destinacije, koje će održati uz pomoć PowerPoint prezentacije naša kolegica Vesna Bulić, koja je inače kvalificirana za to i povjesničarka je umjetnosti, a onda će u nastavku programa nastupiti nekoliko izvođača sa područja Poljica sa posebno pripremljenim programom za ovu prigodu, pa ćemo tako čuti stare napjeve u izvedbi Pučvača iz Kostanja, nešto suvremenije u izvedbi Klape Pasika iz Kostanja, i onda poslije suvremene tradicionalne napjeve u suvremenoj obradi u izvedbi Velikog dječjeg zbora iz Kostanja, o kojemu nastupa 50 djece, što je fenomen po sebi. Također će nastupiti pučki etnoglazbenici iz Gornjih Poljica, gospođa Marija Prelas iz Goran Nikas, a onda ćemo kao poslastica za kraj predpremijerno pokazati insert 10-minutni iz jednog dokumentarnog filma u pripremi o Poljicima, kojega radi naš član Franko Zirević, čovjek međunarodne reputacije kao filmski producent, koji će biti koncem godine prikazan i na nekoliko nacionalnih televizija diljem Europe. Pa evo, sutra je prilika da svi dođu na svoje kroz ponuđeni program, a bit će jedan mali prigodni etno-gastro sajam gdje će se naši Poljičani predstaviti sa svojom ponudom, pa će sutra Omiš, eto, riječu, slikom, zvukom, mirisima biti u znaku Poljica.